Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera. Dobro vam večer. Na 31. radnom saboru IDS-a, koji je u subotu održan u Poreču, potpredsjednik stranke Walter Flego jednoglasnom odlukom stranačkih tijela izabran je za kandidata na predstojećim izborima za Europski parlament. O tome je neposredno po okončanju sabora, koji nije bio otvoren za javnost, medijima obznanio predsjednik IDS-a Boris Miletić. Drago mi jednako tako da je i naše predsjedništvo i sam savjet stranke jednoglasno potvrdio našeg kandidata za predstojeće europske izbore. To je naš Walter Flego, koji je ujedno i nositelj liste Amsterdamske koalicije, koalicije koja iz dana u dan raste, koja raste ne samo rast popularnosti, nego se priključuju i druge političke opcije liberalnog i dakle lijevog svjetonadzora, i uvjeren sam u još jednu pobjedu naše stranke na predstojećim izborima. U prošlih 15 godina Istra je dobila iz europskih fondova oko 1.300.000.000 kuna. U svemu tome, naravno, da je vrlo važna uloga čovjeka Istre u Briselu. Iz tog razloga, kao i uvijek do sada, posla se ne bojim, svim srcem idem, ne samo u kampanju, nego siguran sam i u sljedeće petogodišnje razdoblje. Flego se je zahvalio svojim stranačkim kolegama na jednoglasnoj potpori, naznačivši da će u preostalih 100 dana do izbora svi zajedno učiniti sve da Istra ima svog čovjeka u Briselu, te računa da će Amsterdamska koalicija osvojiti 2 mandata. Ono što je važno za reći, u Briselu, u Strasburu, u Europskom parlamentu oko 2/3 se donosi zakona koji direktno utječu na svakodnevni život svakoga od nas. Mi smo to shvatili i mi smo to prepoznali kao prioritet. Sjeli smo i dogovorili se da je to prioritetno. Iz tog razloga ja jesam evo danas kandidat i spreman sam ponijeti tu odgovornost i taj izazov koji je ispred svih nas, a i mene osobno. Također naglasio da između plavih i crvenih, koji su sami unutar sebe duboko podijeljeni, birači u njihovoj opciji prepoznaju dosljednost te viziju jedne drugačije, otvorene, razvijene i europske Hrvatske. Na novinarski upit ko će ga zamijeniti na funkciji istarskog župana ako dobije povjerenje birača, Flego odgovorio da tu neće biti problema, istaknuši da je Istarska županija danas organizacijski, kadrovski i financijski posložena. Naravno da Istarska županija ima vrlo vrijedne ljude, pročelnike, tim mojih zamjenica i zamjenika, znamo što zakon kaže. Ako 2.7. budem imao čast biti u Strasburu na konstituirajućoj sjednici Europskog parlamenta, naravno da više župan biti neću, ali ja sam apsolutni optimista i siguran sam da ova situacija o kojoj sada ja pričam, a pričam o želji da Istarska županija i dalje bude lider, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire Hrvatske, neće biti apsolutno ugrožena. Predsjednik IDS-a Boris Miletić na novinarski upit komentirao je i 4. godišnjicu mandata aktualne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Način na koji ona vodi državu, rekao bih, jedan čin estradizacije, dakle funkcije predsjednika Republike, mislim da nije primjeren, i ono što želimo kazati da nakon europskih izbora naša koalicija, dakle, će definitivno razmatrati i stati iza jednog kandidata koji će biti protukandidat postojeće predsjednice. O imenima Miletić nije htio govoriti, kazavši tek da će zajedničkog kandidata dogovoriti sa koalicijskim partnerima. Sveučilište Jurja Dobrile u Puli dobiva prvi sveučilišni studij iz područja tehničkih znanosti. U novoj akademskoj godini pri odjelu za tehničke studije startat će prva generacija polaznika novog preddiplomskog sveučilišnog studija računarstva. Do sad je na odjelu za tehničke znanosti bio samo stručni studij proizvodnog strojarstva, na kojem će se iduće akademske godine upisati 4. generacija polaznika. Za novi studij računarstva dopusnica Ministarstva znanosti i obrazovanja stigla je lani tek u studenom, kada su prošli svi upisni rokovi, tako da se ovog ljeta upisuje prva generacija polaznika. Studij
kao što je strojarstvo, brodogradnja, elektrotehnika, ne mogu ići bez računarstva. Međutim, studij računarstva je takav koji može pokriti jedno, drugo i treće. Naravno da naši kolegi, posebno u drugom dijelu, koji su vezani za ne temelje tehničke znanosti, nego koji su vezani više za struku, tu imamo i kolege koji su vezani i za strojarstvo i brodogradnju i elektrotehniku. Tako da taj prvostupnik koji to završi može raditi i kao prvostupnik i na problemima strojarstva, na problemima brodogradnje, na problemima elektrotehnike. Termine upisa tek treba definirati središnji prijavni ured, a upisne kvote znače se u travnju. Upisuje se 45 studenata uz potporu ministarstva, 30 izvanrednih studenata te 5 stranaca. Uvjet za upis završena je četverogodišnja srednja škola, a traži se osnovna razina iz hrvatskog jezika i književnosti, matematike i stranog jezika. Nakon završenih 6 semestara stječe se zvanje sveučilišnog prvostupnika inženjera računarstva. Ovaj studij će dati našim studentima jedan širok spektar znanja u području računarstva. Znači, za početak će se studenti upoznati sa osnovnom građom računala. Dakle, tu krećemo od onih bazičnih stvari, dakle od tehnologije poluvodiča, koja je temelj računarske struke, pa dalje, znači, na kompleksne računalne komponente. Studenti će moći mnogo naučiti o različitim tehnikama programiranja, učiti će o strukturama podataka, o algoritmima, o računalskoj grafici, vizualizaciji, o obradi signala, obradi informacija, multimedijalnim sustavima i mnogim drugim granama računalske struke. Stečena znanja omogućuju nastavak studija na diplomskoj razini i zapošljavanje u globalno rastućoj industriji informacijske i komunikacijske tehnologije. Više o novom sveučilišnom studiju računarstva doznajte u utorak u emisiji Indeks početkom u 21 sat i 25 minuta. Općina Ližnjan u suradnji sa Županijskom upravom za ceste odlučila je urediti dio ulice Istarski egzodus. Radi se o jednoj od najfrekventnijih prometnica u ljetnim mjesecima, cesti koja spaja Ližnjan i općinu Medulin. Cesta je to koja vodi u Medulin i tijekom ljeta tu prođe velik broj pješaka. Općina je zbog toga u suradnji sa Županijskom upravom za ceste odlučila proširiti ulicu Istarski egzodus i postaviti javnu rasvjetu. Saniran, odnosno stavljen je novi asfaltni sloj, djelomično je i proširena cesta, naročito ovdje u Zavoju, a od strane općine osigurana su sredstva za izgradnju novog nogostupa i javne rasvjete koji ide sve do Medulina i spaja se na već izgrađenu Ližnjansku sabirnicu. Na taj način definitivno je problem tih pješaka riješen i na neki način omogućeno pješački spoj sa samom općinom Medulin. Vrijednost investicije za općinu iznosi oko pola milijuna kuna i to za nogostup i javnu rasvjetu, a radovi bi trebali biti gotovi do početka ožujka. U rubrici kratkih vijesti izdvojili smo sljedeće. Predstavnici iz Poreča, grada člana Europske mreže organskih gradova, sudjelovali su s predstavnicima Istarske županije, ekološkim proizvođačima iz Istre i Međimurja, te predstavnicima centra Rudolf Steiner na najvećem ekosajmu u svijetu, Biofah u njemačkom Nürnbergu. Poreč je lani kao jedini grad iz Hrvatske pristupio mreži organskih gradova Europe uz Pariz, Beč, Milano i ostale, a veliku podršku osnivanju mreže dao je upravo ovaj sajam. U sklopu 12. tjedna psihologije sutra će se u središnjoj knjižnici održati predavanje pod nazivom Iz druge perspektive – kreativnost, koje će voditi psihologinje Sanja Subotić i Irena Brajković iz dječjeg vrtića Mali svijet. Predavanje počinje u 18 sati, ulaz je slobodan, a sudionicima će biti podijeljene potvrde o sudjelovanju. U Zagrebu je održano seniorsko prvenstvo Hrvatske u džudu, na kojem su članovi istarskog borca ostvarili odličan uspjeh, osvojivši 2 naslova prvaka, po jedno srebro i broncu, te jedno peto mjesto. Do zlata su stigli Robert Klačar i Dominik Družeta. U ekipnom poretku seniora istarski borac bio je drugoplasirani iza džudo kluba Zagreb.
Na Velom vrhu u Puli po ugodnom i sunčanom vremenu održano je treće izdanje Pulske balinjarade, koja je ove godine okupila rekordan broj sudionika, njih 40-ak, zaljubljenika u kariče i neobična prometala koja se kreću uz pomoć balinjera, a stigli su iz cijele Istre. Ni ove godine nije izostala maštovitost njihovih vlasnika, koji su izradili svakovrsna i vrlo zanimljiva vozila koja su plijenila pažnju brojnih posjetitelja duž partizanskog puta po kojem su se spuštali od autoservisa do mandrača. Bilo je tu osim klasičnih karića i avion F-16 i jedro i batana, skateboard, našlo se tu i vozilo poznatog lika iz crtića Freda Kremenka i još sva sila drugih maštovitih jurilica. Evo ovaj zanimljiv karić koji imate, ovo izgleda kao motor. Da, nešto u stilu čopera. Sami ste ga konstruirali? Sami. Pa evo. Kako se pokazuje na stazi? Vrlo dobar je, može bolje, ali bitna je zabava. Evo reci, kako je tebi bilo? Super. Si ti vozila na ovom kariću? Da. I kako ide? Super. Nije ti bilo strah? Ne. I to je jedna tradicija, evo, gremu u Opatiju, gremu u Ližnjan, tu sam na Velom vrhu, meštar Damir me zove svako lito, oni dolaze u Bortonigli, pa u Motovunu, pa u Buje. Nas ima jedno lipo društvo koje organiziramo i stvarno, eko, samo za to sam došao, samo za balinjeradu tu na Veli vrh, na Monte Grande. Da. Zadovoljstvo trećim izdanjem balinjarade nisu krili ni njeni organizatori iz udruge očuvanja domaće beside i maškara Puljštine. Meni je drago za tim odazivom da su se ljudi toliko angažirali oko toga. Vidimo da je i na samom Velom vrhu porastao broj karića od prve, druge. Evo, sad je krenulo naprijed. Imamo jednu lijepu zabavu u drugom mjesecu. Po prvi puta ove godine, kao novina manifestacije, održana je prva velovrška trka na prstenac, u kojoj su se okušali i odrasli i najmlađi. Na kraju je najuspješniji bio Izidor Nadal. Balinjarada je tradicija pulskog naselja Veli vrh, koju su se mnogi sada vratili, evocirajući tako uspomene iz djetinjstva. Nekad je bila balinjarada svaki dan. A zašto? Zato što nije bilo ceste ispod mosta. Upravo na toj cesti gdje se mi sad nalazimo, tu su se prije 30-40 godina spuštali mnogi. Evo sad vidim čovjeka koji mi je rekao, Orjanu Geršića, koji je došao vidjeti balinjaradu, koji mi je rekao da su imali jednu rošulu i na toj jednoj se spuštali dolje. Cesta je bila, svi znamo, kakva je bila, ovo je sad nova cesta, već i ona je, treba malo da se napravi, ali nema veze. Ona nije bilo asfalta svugdje, ta je cesta bila glavna i tu je bilo. Prometa nije bilo i zato je bila balinjarada svaki dan. E sada, oni su rekli da mi da probaju napraviti balinjaradu, da se možemo zabaviti. Evo, balinjarada je tu, zabava samo što nije krenula. Velovrška balinjarada tradicijski je vezana za maškare, što se vidjelo i jučer gdje su brojni sudionici bili maskirani, pa je tako bila i svojevrsni uvod u pulski karneval koji će se održati ove subote. Protekle je subote u Pulskom domu hrvatskih branitelja održan prvi sajam turističkih proizvoda. Organizatori sajma, ali i edukacija koje su se tog dana u Domu branitelja odvijale, jesu turističke zajednice klastera Južna Istra. Točnije, turističke zajednice Barbana, Fažane, Ližnjana, Marčane, Pule i Vodnjana. Turističke zajednice već godinama surađuju, pa tako i već treću godinu za redom organiziraju edukacije za male iznajmljivače. S vremenom je sazrela ideja da je potrebno organizirati ovakav sajam i zbog toga što sama ponuda smještaja već odavno nije dovoljna za kvalitetnu turističku ponudu, te kako bi se na jednom mjestu omogućili poslovni kontakti između svih subjekata koji čine turističku ponudu Južne Istre.
Što se tiče izlagača, isto se pokazao zaista veliki interes. Prijavljeno je 30 izlagača, oni jesu ovdje i svi. Vrlo je raznoliko, zaista je primamljivog i mirisa i okusa i sadržaja. A što se tiče posjetitelja, vjerujem da će biti veliki interes, obzirom da sajam je otvoreno 10 sati, evo već se tu popunjava, ljudi dolaze, stupaju u kontakte i jednostavno i oni koji su ovdje domaći uče i saznaju za neke stvari koje možda nisu ni znali da su tako dobre, a nalaze se upravo na njihovom području. Mario Predan i Živko Cetina bili su izlagači na prvom sajmu turističkih proizvoda. Obojica su maslinari i dolaze sa područja općine Fažana. Evo, budući da ovo prvi sajam ovakve vrste, za nas normalno da znači dosta. Kao prvo predstavljamo svoje mjesto, svoju turističku zajednicu, svoju općinu, a i same nas, same naše proizvode. U Fažani je dobro, ide nam dobro. To je jedan veliki plus za nas maslinari koji su ovako malo manji proizvođači, recimo do 300 do 400 litara ulja. I dosta se proda strancima, najviše strancima doli na obali. Kad bude na licu mjesta. Molim? Na licu mjesta. Na licu mjesta tamo, da, najviše. A ima neke koji uzmu vizitke pa dođu u kući, jer rifuz uvijek je jeftinije nego ovako kad je na sajmu. Kao što je već rečeno, pored sajma u Domu hrvatskih branitelja su održane i treće po redu edukacije za male iznajmljivače. Jedna od polaznica edukacija bila je i gospođa Loredana Petković, vlasnica vile za iznajmljivanje u Peroju. Gospođa Petković se već više od 20 godina bavi turizmom, ali kako sama kaže, to je djelatnost u kojoj čovjek mora stalno i iznova učiti. Turizam vam je kao da idete uvijek u prvi razred, zapravo da ponavljate, jer je uvijek svake godine nešto novo, gosti traže novo, ako se ove godine, iduće godine još bolje i tako. Grad se dosta trudi, ali nikad dovoljno, zato ponavljam, uvijek smo u prvom razredu, treba, razumijete, hoću reći, da nismo nepismeni, ali mora se jako puno ulagati. Posjetitelji su pored maslinovih ulja mogli kušati vina, rakije, sireve, medne te druge proizvode karakteristične za Južnu Istru. Ulaz je bio besplatan i otvoren za sve zainteresirane. Nakon samovoljne autocenzure, kako sam naziva periodne izlaganja, u galeriji Studentski jučer je svoja djela predstavio Denis Sardos, pulski umjetnik i voditelj grafičkog odjela Škole primijenjenih umjetnosti i dizajna. Izložio je tri zasebna djela velikog formata koja ne čine širi ciklus, te su kao takva primjerena predstavljanju u ovoj novoj, nešto intimnijoj galeriji. One su zapravo dio nekakve moje likovne preokupacije, trenutne, a zapravo me zanima nekakav kontekst i dekontekstualizacija, odnosno jezik i značenje stvari, odnosno društvenih okolnosti koje nas okružuje. Osim što me zanima ta sintaktička, jezična, likovna dimenzija dijela, me zanima me i lingvistička, a taj ma je zapravo nekakva karakteristika ovog našeg podneblja, a ono označava i čuđenje, i tvrdnju, i zaprepaštenje, i naredbu, ima različitih dimenzija koje su meni interesantne. Ovo je već peta izložba u prostoru hola Studentskog doma u Puli, a Sardos je i autor novog vizualnog identiteta galerije. Pokušali smo, znači u suradnji sa Studentskim centrom, dati nekakav vizualni identitet ove galerije koja je mlade novo nastala, a kolegica Sanja Simeunović-Bajec, koja je inače moja kolegica u školi, na mom radnom mjestu, je nekako zadužena za sadržajni dio i funkcioniranje galerije, odnosno biranje i traženje autora, koji će mahom biti mlađi autori. Ja sam tu izuzetak koji potvrđuje pravilo danas. A ja nekako za vizualni identitet galerije. U galeriji Studentski najavljeno je još 5 izložbi mladih neafirmiranih umjetnika koji se nalaze na početku svog umjetničkog puta. Lijepo je da im se da prilika, da ono probiju led, da lijepo neopterećeno mogu ovdje izložiti ono što rade i tako krenuti tim putem umjetnosti, a dragocjeno jako za studente da vide šta mladi autori rade i da nekako vide koja su danas promišljanja umjetnosti i da samu kulturu grada. Sljedeći autor koji će izlagati u galeriji Studentski bit će kipar Rino Banko. Više o izložbi doznajte sutra u studentskoj emisiji Indeks početkom u 21 sat i 25 minuta.
Iza nas je Valentinovo. Dan zaljubljenih mnogi obilježavaju na različite načine. Najčešće kupovinom darova voljenim osobama, no to naravno nije jedini, pa ni najoriginalniji način iskazivanja ljubavi. Ono što se isto tako vrlo često može povezati sa tom emocijom je poezija, a u našem slučaju i vino. Naime, Izabela Vitasović, vlasnica vinskog podruma Teraboto u Istarskoj ulici u Vodnjanu, koja sa svojim Teraboto vinima redovno osvaja brojne nagrade na smotrama vina, došla je na ideju kako obilježiti Valentinovo spajajući sve ovo prije navedeno. Dakle, i ljubav, i poeziju, i vino. Uglavnom, na svojoj Facebook stranici organizirali su natjecanje za najljepšu ljubavnu izjavu u povodu Valentinova. Princip je jednostavan. Onaj čija izjava dobije najviše lajkova je pobjednik i time osvaja buteljku Teraboto vina. Prvo je mjesto sa 94 lajkova dobila Katica Klasan, druga je Samantha Macan, a treće je mjesto pripalo Dinu Gađunu. Na natjecanje se prijavila i naša Vesna Petrović Foškera, ali kako vidimo nije se plasirala sa svojom ljubavnom pjesmom među prve tri najlajkanije izjave. Ipak proteklog je vikenda posjetila Izabelu Vitasović te troje prvo nagrađenih u Vodnjanu. Izabela, koliko izjava je bilo na tu temu ljubavi? Preko 200. Priko 200 izjava. Je, 4 milijara ljudi je vidjelo tu objavu i oko 1100 znači je sudjelovalo, da li lajkovima, da li objavama, dijeljenjima. Da, da. I ti si to sve lipo isprintala. Stvarno, da. Sad ćeš još libar izdati i vidiš kako ćeš zaraditi. Još će se potpisati. Da. Još će zaraditi na namin. A ja sam našla od Vesne Foškere. Ovako kaže, kada ti zdrhi po tilu pasivaju, kada ti u glavi gori kako da te febra tuče, ne rabiš ti migah medigu pojiti, šenj je to ko nisi znala da si se i ti, mala moja, namorala. A kako su glasile prvo plasirane ljubavne izjave, možete doznati u našoj idućoj emisiji Od subote do subote. Da, ovaj je... Makebon! A koje su vijesti obilježile vikend i početak tjedna u susjednoj županiji, u narednim na minutama otkrivaju kolege s kanala RI. Marina Mavrinac-Matulja. Srdačna, smirena i skromna Lovranka četvrta je generacija ribolovaca. A nedavno se iz Južnoafričke republike vratila s najvećim postignućem u svojoj ribolovnoj karijeri, pojedinačnim zlatom i ekipnom broncom sa svjetskih igara u sportskom ribolovu. Nisam ju očekivala. Kada su me pitali, kad sam odlazila, daj, pobjedi. Naravno, ja ću ih pobjediti, svih ću ih pobjediti, ali to je lako reći, treba to i napraviti. Imala sam veliku podršku od svih doma, od kluba, ovih mlađih takmičara, u savezu, prijatelja, svi su vjerovali, možda više nego ja. Što je obećala, to je i napravila. Ali Marina nije samo prvakinja svijeta u ribolovu štapom s obale. Ona je i brižna majka troje djece, učiteljica u osnovnoj školi u Opatiji, piše pjesme i tekstove za scenske igre djece, a uz sve to ipak nađe vremena za prirodu, more i svoju najveću strast. Ribolov, tu nisam baš mogla reći ne, jer to vam je ono zašto imaš takve noge ili taj broj noge. To je nešto što naslijedite i tome se ne možete oduprijeti. I ako pokušate, ja sam imala jednu veliku pauzu kako troje djece imam i 18 godina nisam bila u reprezentaciji i onda sam se vratila i to je kao da onako, aha, udahneš ponovno i sretan si što možeš disati. Ipak, svjetske igre u Južnoafričkoj republici bile su sve samo ne lagane. Ribe su otrovne, većinom su otrovne, lovite te velike raže, blure ili golubove, morske somove, velike te sandyfish, morske gitare. Otegotna okolnost bila je i to što je Hrvatska u konkurenciji od 15 zemalja bila jedina nacija koja nema plaže s kojih bi trenirala pod istim uvjetima kao na svjetskom prvenstvu. No vatreni su na posljetku ipak iz svega izašli kao pobjednici. Je li to naš inat, naše veliko srce? Ne znam. Mi se jako dobro pripremimo, znači ništa, nema nikakvih propusta, sve se sluša, slušaju se savjeti,
sve se to nekako uzme u obzir i kad smo tamo, onda nismo tamo došli na nekakav izlet, nego baš onako primimo se posla i to odradimo kako treba. Koja je tajna hrvatskog sporta i dalje ostaje nepoznato. No ono što je sigurno jest, dok god u njoj ima ovako upornih i ambicioznih ljudi, Hrvatska ne mora strahovati za svoju sportsku budućnost. Došli smo i do servisnih informacija od kojih izdvajamo one iz HEP-a. Na području pogona Pula struje neće imati dio potrošača prema Dminići u mjestu Goleševo od 8.30 do 9.30 sati. U Puli će bez električne energije u jutarnjim satima biti i dio ulice Bože Gumpca, dio ulice Kaštanjer i dio Valvidalske ulice, te dio mjesta Regulići. U pogonu Labin najavljeni su radovi u naselju Ravni i to na kućnim brojevima 106, 108 i 110, također u jutarnjim satima. U Poreću se pak radi u mjestu Markovac na brojevima 45 i 46 od 8 do 11 sati. A vremensku prognozu za sutra pročitao nam je student Dominik iz Zagreba. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz mjestimičnu mlaglu koja se na moru može zadržati tijekom cijelog dana, naročito u obalnom pojasu. Puhat će većinom slab jugozapadnjak, jutarnje temperature zraka između minus 1 do 6 i dnevne vrijednosti između 7 i 13 stupnjeva. Pratili ste vijesti Istre i Kvarnera. U nastavku pogledajte mozaičnu emisiju Zapadna strana, a u 21 sat kroniku grada Novigrada. Slijedi TV aukcija Baj Krivić, a u 22.30 u Zdrav mozak. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!